Stari grad na otoku Hvaru ove godine slavi veliki jubilej, 2400. godina postojanja. Svoju dugu povijest i tradiciju najstari grad u Hrvatskoj danas će predstaviti u Europarlamentu u Briselu, gdje će se održati okrugli stol i izložba fotografija o milenijskoj povezanosti gradova Parosa i Farosa. Domaćin je HDZ-ov europarlamentarac Andrej Plenković, koji kaže da mu je čast što će zajedno s grčkim kolegama u Briselu obilježiti milenijsko prijateljstvo Grka i Hvarana. Javlja Sandra Kuzmanić. U Briselu, koji se još uvijek oporavlja od nedavnog terorističkog napada, danas se predstavlja jedno od najsigurnijih odredišta na turističkim kartama svijeta. Stari grad na Hvaru, koji svoju bogatu povijest i tradiciju čuva puna 24 stoljeća. Naime, na poziv europarlamentarca Andreja Plenkovića u srce Europske unije stigli su starograđani predvođeni gradonačelnikom Vinkom Marojevićem, ali i gosti iz Grčke koji su utemeljili grad na otoku Hvaru i to prije 24 stoljeća, podsjetio je gradonačelnik Marojević. Tu su danas i predstavnici Parosa i europarlamentarci iz Grčke i gradonačelnik Parikije, glavnog grada otoka Parosa, i ja potpisat ćemo povelju o suradnji. Na ovaj način će ipak cijela Europa znat da Hrvatska ima jedan tako stari grad, grad koji su Grci osnovali 385. prije Krista, u najdužoj uvali na hrvatskim otocima, na najvećem polju na hrvatskim otocima, i mislim da taj jubilej treba proslaviti i dostojno prezentirati Europi. Samo obilježavanje u Europskom parlamentu počet će poslije podne okruglim stolom i izložbom fotografija pod nazivom Otoci Faros Paros milenijske mediteranske veze, najavio je europarlamentarac Andrej Plenković. I želimo europskim kolegama emancipirati hrvatsku kulturu, baštinu, povijest, a posebno mi je drago, evo, da nakon 300-godišnjice Sinjske alke prošle godine, ove godine imamo i veliki mediteranski jubilej koji još jednom potvrđuje hrvatsku mediteransku i jadransku orijentaciju. Inače, dolazak hrvatskog izaslanstva i predstavljanje staroga grada u Briselu prvi je javni kulturni skup u Europarlamentu koji je bio zatvoren odmah nakon terorističkih napada.